Ono što sam ja od prvog priopćenja ukazivala i mislim da bi tu bilo dobro da se ta stvar, da se ta tema zatvori, dakle, mi smo to platili nacionalnim sredstvima. Nakon toga postojala je namjera s naše strane da dio tih troškova, kao što je i za druge troškove, refundiramo iz Fonda solidarnosti. Međutim, nikad nismo ispunili ZNS, nikad ga nismo stornirali, dakle, ta radnja nikada nije poduzeta. Razlog zašto se sve preknjižavalo, ne tih naših nekoliko milijuna, nego više od 400 milijuna eura je preknjiženo 31.12. Razlog su pravila Fonda solidarnosti. Podsjetit ću vas, država ima 18 mjeseci za trošenje sredstava, nakon toga ima 6 mjeseci za predat revizijsko izvješće i tek kad je Ministarstvo graditeljstva predalo revizijsko izvješće, onda su svi troškovi sa svih stavki preknjiženi. Međutim, ovaj trošak, osim što se u jednom trenutku našao kao knjižen da bi se mogao povući, on nikad nije povučen, nikad nije ispunjen ZNS, nikad nije realiziran i upravo zbog toga nisu bila trošena europska sredstva. To je nedvojbeno potvrđeno.